Svijeće za Vukovar u Osijeku zapalili su i sudionici motociklističke karavane Zajedno u ratu, zajedno u miru, koja je utorak krenula iz Prevlake. Peta je to motociklistička karavana u spomen sjećanja na žrtve Vukovara, koja simbolički povezuje krajnji jug i krajnji istok Hrvatske. U njoj su motociklisti iz cijele Hrvatske, iz Dubrovnika, Splita, Trogira, Ogulina, Zagreba, Koprivnice, Varaždina, Virovitice, Slavonskoga Broda, Požege, Vinkovaca, Belog Manastira, ali iz Bosne i Hercegovine, Austrije, Mađarske. Iz Virovitice neće živi u Mađarskoj. Kad je pao Vukovar, puno izbjeglica došlo u Nađutat. Ja sam u to vrijeme bio privatnik. Slučajno sam naišao u tu vojarnu gdje su oni bili. U to vrijeme bilo je puno male djece. Kad sam vidio to, bilo mi jako žao te djece. Ja sam sponzorirao i organizirao sam jedan kulturni program koji se tamo odigrao i odnio sam dosta slatkiša i to djeci polijedio. S kakvim osjećajima danas dolazite? S kakvim osjećajima sutra u Vukovaru? Pa sad sam jako sretan što dolazim, pošto su naši generali oslobođeni jučer. Vrlo mi je drago zbog generala koji su jučer oslobođeni, baš smo na putu dok smo bili, smo saznali za to i kroz svaki grad gdje smo prošli, stvarno je bila odlična atmosfera, je euforija poprilična zbog toga i baš zato što se poklopilo sa ovim danom, tako da mislim da bi sutra u toj koloni i cijela ta proslava da bi stvarno trebalo biti vrhunski. Moramo odati počast Vukovaru, to da danas ipak ne smije zaboraviti koji ni sam grad. To je najmanje što možemo napraviti. Ako branitelji, lijepo da to iskazujemo. Ove godine to ima jedno posebno značenje u svjetlu jučerašnje presude. Apsolutno, i vezano uz tu presudu i puno lijepih stvari se dešava ovih dana. Lijepih, a tužna sjećanja. Tužna sjećanja su ih okupila, s ponosom su i dostojanstvom motociklisti večeras Vukovarskom ulicom otišli u Vukovar. Sutra će biti u koloni sjećanja.